Okruženi netaknutom prirodom, prelijepim kanjonom i vodopadima, spuštamo se niz rijeku Neretvu od Glavatićeva do Konjica na dužini od 25 km. Sve posjećeniji rafting na Neretvi ili avantura ispričana jezikom prirode potvrđuju zainteresovanost kako domaćih, tako i stranih turista za ovaj vid turizma. Dolaze sa raznih krajeva zemalja kao što su Italija, Engleska, Njemačka, Danska, Amerika, Australija. Dakle, ima i sa svih strana svijeta. Kanjoni Smaragdne rijeke Neretve posljednjih godina postaju omiljeno odredište rekreativaca i ljubitelja ekstremnih sportova. Inače dolazi iz Alpa, tako da me, gdje su planine okolo, tako da me malo podsjetilo na kuću jer više ne živim tamo. Stvarno je super, imala sam sreću, tu sam, opet ponavljam, na dobrom brodu, iako smo bile samo dvije djevojke, pa me malo bilo i strah, ali je dobro društvo bilo i sve je super. Nisam znao da je Bosna i Hercegovina rafting destinacija, tako da me to iznenadilo i bilo je super. Okolina je bila isto super pejzaž, također ono što je donijelo malo intenziteta je ljudi s kojima sam bio. Dosadašnja iskustva skipera pokazuju da je posljednjih godina zainteresovanost turista za rafting velika. I kad ljudi dođu, najviše su iznenađeni samom čistoćom rijeke i okoliša. Mi to redovno održavamo, čistimo. Bezbjednost tokom spuštanja niz brzake Neretve, tradicionalna bosanska kuhinja, bogatstvo biljnog svijeta, odmaranje na plažama, kao i čistoća rijeke i okoliša, razlozi su zbog kojih se turisti iz različitih dijelova svijeta rado vraćaju na rafting. Koristimo opreme obavezne i neobavezne. Obavezne su prsluci za spašavanje, hajmo reći, kacige. Vesla su uobičajena da bi mogli sići niz Neretvu. Pored toga imamo obuću za vodu i odijela od neoprena koji do jedno 3 stepena da podignu temperaturu tjelesnu dok se spuštamo niz vodu. Aktivnosti koje su planirane u narednom periodu odnose se na izgradnju rafting centra pod nazivom Nojava barka, koja predstavlja početak broda Santa Maria, dužine 50 metara, koja će unaprijediti turističku ponudu kao i atraktivnost cijelog područja. Neizostavno je osnivanje likovne kolonije na temu voda, čija je izložba planirana u Collegium Artisticum s ciljem podsjećanja na ljetne dane na Neretvi.